Pozdrav svima, ja sam Siniša, a vi gledate kanal Civilizacija svjetlosti. Ovaj video neobičnog naziva, Paradoks dimenzija realnosti, je nastavak prošlog videa, čiju poveznicu imate ovdje gore, što je to 3D, 4D, 5D. U prošlom videu se nismo doticali dimenzija u fizikalnom smislu, već više smo govorili apstraktnije, metafizičkim nekim pojmom. U ovom videu pak se želimo fokusirati upravo na dimenzije. Dakle, mi živimo u 3 dimenzije, dakle dužina, visina, širina. Ono što nas u biti interesira je često možemo čuti kako bića iz viših dimenzija upućuju neke poruke, komuniciraju, tvrde da postoje, govore nam nešto o svom svijetu i govore o postojanju viših dimenzija realnosti od one u kojoj mi živimo. Sad, pitanje na koje bi pokušao bar usmjeriti, ako ne definitivno odgovoriti, je kako to bića više dimenzije mogu, kakvu onu perspektivu imaju na svijet niže dimenzije i na koji način oni mogu imati interakciju sa svijetom niže dimenzije. Kakvo je njihovo tijelo? Kako izgledaju predmeti u 4. ili 5. dimenziji? Kako izgledaju ta bića? Kakve pojave oni imaju? Naravno, u ovom videu upravo želim reći kako je to paradoks, jer s jedne strane, hipotetski, možemo dobiti nekakvu komunikaciju od tih bića, a s druge strane ne možemo mi u nižoj dimenziji razumjeti taj svijet. Inspiracija za ovaj video mi je rad gospodina Arna Allingama i u opisu videa imate izvrstan članak koji ide puno detaljnije u opis ovoga. Pa krenimo. Kako bi pokušao razgovarati o ovoj temi, slično kao i u ovom spomenutom članku, poslužio sam se poredbom. Dakle, ajmo vidjeti kako mi, kao biće iz 3. dimenzije, kakvu bi mi imali perspektivu, gledanje i interakciju sa nekakvim bićem koje bi mogli kontaktirati u nižoj, 2. dimenziji. Dao sam si truda i napravio jedan crtić, crtan jedan film, nadam se da će vam se svidjeti, koji će mi poslužiti da pokušam na jedan, nadam se, zabavan, a ipak i informativan način malo približiti ovaj paradoks. Pa krenimo. Zamislimo da postoji svijet 2 dimenzije, sličan našem, u kojem ljudi žive, imaju svoje živote, imaju svoje domove i tako dalje. To je svijet koji ima samo 2 dimenzije, dakle visinu, širinu, ne postoji dubina. Svi ljudi koji žive u njemu su plošni, imaju presjek ili kako matematika kaže predstavljaju likove, nisu tijela. Naš prijatelj u ovom crtiću je Saša. Recimo da smo mi kao biće iz 3. dimenzije našli način da komuniciramo telepatski sa Sašom. Slično kao što možda ste čuli nekakve ljude koji kanaliziraju poruke od bića iz viših dimenzija, od anđela, od plejađana, od arkturianaca, od ne znam koga. I onda ta bića kažu, obraćajući se tom pojedincu, da su oni u toj i toj dimenziji i da oni vide to i to. Na isti način ćemo mi iz 3. dimenzije pričati sa našim Sašom koji živi u 2. dimenziji.
Dakle, on nema nikakvog dokaza o našem postojanju, osim što čuje nekakav glas koji mu daje neke informacije kada on pita. Naš Saša živi u svijetu, ima građevine, ima dom, ima kuću. Sad, za početak moramo se podsjetiti da naš Saša ne može vidjeti, na primjer, što se nalazi iza ove kuće. Dakle, on ne može obići okolo ove kuće, jer naravno u njegovom svijetu ne postoji dubina. I tu dolazimo do prve, kako bismo rekli, božanske ili superiorne moći koje mi kao biće iz treće dimenzije imamo. Na primjer, naš Saša ima prijateljicu Anu koja ga je došla posjetiti. Sad, Saša ne može vidjeti Anu s druge strane kuće, no mi bismo mogli reći Saši da se s druge strane kuće nalazi njegova prijateljica. Zamislite u trodimenzionalnom svijetu da čujete neki glas koji vam kaže da vam je draga osoba se nalazi iza neke zgrade. Dalje, u dvodimenzionalnom svijetu Saša ne može vidjeti u unutrašnjost svoga tijela na isti način kao što mi ne možemo vidjeti u trodimenzionalnom. No, mi koji smo trodimenzionalna bića možemo vidjeti u unutrašnjost Saše. Ponavljam, zato što se mi nalazimo u drugoj dimenziji. Tako da možemo vidjeti unutrašnjost našeg Saše i, na primjer, možemo vidjeti njegovo srce i reći Saši u kakvom se stanju nalazi njegovi unutarnji organi, što bi ga jako iznenadilo, jer kako netko može vidjeti unutar drugog tijela? Kakva su to osjetila? Kakav je to vid? Zastanimo na trenutak i vratimo se u treću dimenziju. Vjerojatno znate da postoje terapeuti, bioenergetičari, već dosta desetljeća, možda ste i nekog posjetili, i oni tvrde da mogu vidjeti u naše tijelo, da mogu vidjeti kroz našu kožu, naše organe, trodimenzionalno. Ne samo to, mogu vidjeti stanje naših organa. Idemo još korak dalje. Možda ste čuli za gospodina vrlo poznatog Sergeja Nikolajevića Lazareva, već desetljećima poznatog ruskog i terapeuta i filozofa, koji tvrdi da osim gledanja našeg polja, da u našem polju može vidjeti nešto što će se desiti u budućnosti, kao i nešto što se desilo u prošlosti, vezano uz naše pretke. Konkretno, on vrlo uspješno na stotinama slučajeva je pokazao da je vidio u polju ljudi bolesti koje će se manifestirati tek godinama i godinama u budućnosti. To kažem samo kao jednu digresiju o tome što bi bilo to gledanje iz, možemo reći, u jednu drugu dimenziju. Idemo dalje s našim Sašom i naš Saša živi u jednom prekrasnom dvodimenzionalnom svijetu. Zamislimo sad da mi kao trodimenzionalna bića možemo cijeli svijet našeg Saše vidjeti, obuhvatiti jednim pogledom. Dakle, ovo što promatramo je cijeli svijet našeg Saše. Mi bi istovremeno mogli razgovarati sa Sašom i promatrati svaki dio njegovog svijeta, sve njegove stanovnike, sve što se nalazi u svakoj, na primjer, kući, u svakom brdu. Mogli bismo vidjeti ovoga kita koji je skriven stanovnicima. Mogli bismo vidjeti sve što se nalazi unutar svakog objekta, i to u djeliću sekunde.
Možda nam to pomaže da si zamislimo kako neko biće, na primjer iz 5. dimenzije, kaže da može vidjeti naš planet kako svijetli, da može vidjeti u našem svijetu da se zbivaju ove ili one stvari. Ajmo korak dalje. Mi sa tom našom perspektivom, jedinstvenom perspektivom iz 3. dimenzije, možemo, dok razgovaramo sa Sašom, reći da se njegova prijateljica Ana nalazi na ovom prekrasnom selu na vrhu planine. Možemo reći ako ode negdje, možemo mu čak reći da li je zdrava, možemo pogledati njene organe. Dakle, naše sposobnosti su zaista nevjerojatne i Saša je začuđen. Idemo još korak dalje. Mi možemo pomoći Saši na način da ga upozorimo na neke elementarne nepogode. Mi možemo vidjeti vulkan koji se sprema eruptirati prije nego se to desi. Za stanovnike ovog dvodimenzionalnog svijeta je to nemoguće. I nakon što smo sve ovo demonstrirali našem prijatelju, on od nas traži da mu na neki način objasnimo kako izgleda naš trodimenzionalni svijet. U našem trodimenzionalnom svijetu postoje tijela, geometrijska tijela, dakle u 3 dimenzije, dok u njegovom svijetu, matematičkim jezikom, postoje geometrijski likovi. Tako da tu bismo bili u problemu. Naime, ako bismo pokušali mu pokazati kako izgleda jedna obična lopta, kugla, sfera, najbliže što bi mogli učiniti je da mu pokažemo krug. No, on bi na to rekao, da, ja znam što je krug i mi imamo jako puno krugova i koristimo ih za različite stvari, no to nije ništa neobično. Mi bismo na to rekli, to je samo vrlo približna i netočna prikaz nečeg što predstavlja kuglu. Ako bismo zatim rekli da smo u našem svijetu posjetili prekrasne piramide, velike prekrasne građevine, Saša bi nas pitao što su to piramide. Najbliže što bi mogli reći je u njegovom svijetu da se radi o trokutu. Naravno, trokut ni približno ne opisuje što je to piramida i što to znači, na primjer, popeti se ili vidjeti stranice piramide. Saša je sad već vrlo nezadovoljan i frustriran, jer sve što ima od ovoga našeg glasa u glavi su nekakve informacije, krugovi, trokuti, što ne predstavlja ništa novo i neobično. I na kraju Saša od nas traži da i pita nas kakvo mi tijelo imamo. Tu smo još na većim mukama, zato što iako i mi imamo oči i organe slično kao on, naši organi su trodimenzionalni i nemamo načina da mu objasnimo što je to. Ako bi pokušali, na primjer, našu desnu ruku pokazati Saši i spustiti je u njegov dvodimenzionalni svijet, dvodimenzionalnu ravninu, onda bi to izgledalo nekako ovako. Saša bi vidio 5 krugova koji bi predstavljali 5 prstiju. Naravno, nakon ovog bi se Saša zapitao je li možda izgubio razum jer vidi samo nekakve krugove, čuje nekakav glas u glavi i mogao bi s pravom sve to odbaciti, pripisati fikciji. I ukratko, to bi bio dokaz kako paradoks dimenzije realnosti pokazuje da biće iz više dimenzije nema načina efektivnog da biću iz niže dimenzije dokaže svoj vlastiti svijet,
postojanje tog svijeta. Jer se mora prilagoditi pravilima svijeta niže dimenzije. Na kraju, kako smo se toliko sprijateljili i toliko nam je prirastao srcu naš prijatelj Saša, odlučili smo činiti jedino što možemo kako bismo ga uvjerili u postojanje viših dimenzija. Uzeli smo tijelo u drugoj dimenziji. I sad imamo Sašu i Sinišu u drugoj dimenziji. No, to ne rješava naš problem. Naime, Saša sad vidi Sinišu koji ima isto tijelo kao i on. Ne samo to, Siniša više nije u mogućnosti vidjeti iza kuće. Siniša više ne može vidjeti hoće li vulkan eruptirati. Siniša više nema osjetilo kojim bi mogao obuhvatiti i vidjeti odjednom sve stanovnike i sve što je dio 2D svijeta. Tako da Saša samo može zaključiti da je Siniša čovjek kao i on iz 2D svijeta i da taj glas koji je čuo predstavlja nekakvu fikciju. I eto, na ovaj način, nadam se, na ovaj zabavan način, nadam se informativan, možda sam vam uspio približiti na koji problem, ako prihvatimo hipotetski ideju postojanja bića u višim dimenzijama, koji problem ta bića imaju da nam prenesu svoju perspektivu i da imaju interakciju s nama. Zato je to onaj problem kada ljudi se pitaju zašto se neke razvijene civilizacije koje tvrde da žive u višoj dimenziji, zašto nam se ne pokažu? Zašto ne pokažu svoja tijela? Nadam se da smo sad malo se približili to. I za kraj pokušajmo ipak malo baciti svjetlo na to što bi to bilo četvrta dimenzija, a što peta. Ne možemo dati nikakve, naravno, konačne definicije, već samo određene smjernice. Četvrta dimenzija bi, na primjer, bila biće, dakle, na primjer, ja u četvrtoj dimenziji, kada mi je biće u četvrtoj dimenziji promatralo, ono što bi ono vidjelo bi Sinišu u jednoj vremenskoj liniji postojanja, od rođenja do smrti. Ako bih ja u svom životu donio različite odluke, kako bi mijenjao odluke, tako bi se mijenjalo i perspektiva bića na mene u četvrtoj dimenziji. Na taj način nastaju problemi kada bića iz drugih dimenzija promatraju naš svijet i daju određene predviđanja. Što bi onda bio 5D? 5D je još teže uopće išta reći o njemu. Mogli bismo reći da je u petoj dimenziji ja, Siniša, bi bio biće koje bi predstavljalo ukupni potencijal koji ja mogu realizirati u ovoj inkarnaciji, u ovom životu. Što to znači? To znači da u petoj dimenziji Siniša predstavlja sve potencijale koje sam mogao realizirati. To je Siniša koji je se oženio i koji se nije oženio. To je Siniša koji ima djecu i nema djecu. To je Siniša koji je postao kriminalac i Siniša koji je postao direktor i tako dalje i tako dalje. Siniša koji je umro mlad, Siniša koji je umro star. Dakle, apsolutno sav potencijal svih vremenskih linija je manifestiran u petoj dimenziji. Biće iz pete dimenzije, kada mene promatra, vidi moj ukupni potencijal manifestacije. No naravno, kao što smo i rekli u našem crtanom filmu, ne postoji način da biće iz pete dimenzije nam ikako pomogne u razumijevanju osjetila perspektive koju ono ima. Tako da tu ostajemo u paradoksu. Za kraj spomenimo još i
jedan antički mit koji je, čini mi se, na tragu ovoga problema. Antički filozof, jedan od najpoznatijih, Platon, je u svom mitu o Platonovoj pećini opisao sličan problem o kojem mi govorimo. Rekao je, zamislite ljude koji žive u mračnoj pećini. Cijeli život su zavezani lancima i sve što rade je da promatraju na zidu pećine sjene. Ove sjene bacaju u predmeti koje nose ljudi iza njihovih leđa, a iza kojih se nalazi vatra. Dakle, vatra baca sjene na zid pećine i ljudi u mraku promatraju te sjene. Ti ljudi vide razne životinje, vide stolicu, vazu, konja, no to su samo sjene. Ukoliko bi jedan od tih ljudi se oslobodio lanaca i izišao van na svjetlo i u stvarnosti vidio kako izgleda, na primjer, konj ili stolica ili nešto slično, bio bi oduševljen. Ako bi se zatim vratio natrag i pokušao ljudima u onoj pećini objasniti što je vidio, našao bi se na mukama. Jednostavno mu ne bi vjerovali u najboljem slučaju, a u najgorem slučaju bi mislili da je poludio i možda bi mu učinili nažao. I to je taj paradoks dimenzija realnosti. U idućim videima ćemo pokušati nešto reći o denzitetima. Dakle, vrlo često se danas spominje i svih nas interesira. Na primjer, kaže se, Zemlja je prije 8 godina ušla u 4. denzitet ili 4D. Mi svi skupa kao bića, kao civilizacija prelazimo u 5. denzitet. Plejađani koje smo ovdje spominjali kao vanzemaljska civilizacija žive u svijetu 5. denziteta. Čemu se tu radi? Opet, pokušat ćemo samo baciti svjetlo na to, nemoguće je dati konačne odgovore. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Nadam se da je bio zabavan i informativan. Lijepi pozdrav!